Ispovjedam se. I 29 godina kasnije tuga i bol Uzoljana zbog stravičnog zločina nad njihovim 41. sumještaninom i dalje su snažni. Postrojbe Ramske brigade bile su to kobnog 14. rujna 1993. godine udaljene 35 km od Uzdola i nisu mogle pomoći svojih 12 suboraca i 29 civila koji su se nalazili u selu i koje su okružile postrojbe armije BiH. Kada su se uspjeli približiti, Uzdol je bio u plamenu, a na terenu scene kao iz najružnijih snova. Zatekli smo ovdje kad smo došli, strašne scene, toliki pobjedni civili, djeca, vojnici, snage takozvane armije BiH nas nisu uspjele zaustaviti na ulazu u selo Uzdol, a isto tako kako su mučki ušli i pobili nevini narod Uzdola, tako su isto mučki i pobjegli. Evo čovjek kad prođe to sve ovo vrijeme, pa sjeti se toga vremena, onda postane jednostavno kao da nije svjestan toga. Čini se da si sanio to ili se desilo, evo ne znam kako opisati. Glavno, teška vremena se to bilo. Zločin u Uzdolu je još jedan od brojnih primjera ratnih zločina nad hrvatskim narodom u BiH, gdje počinitelji nisu adekvatno sankcionirani. Za sada je jedino osuđen Enver Buza, ratni vršitelj dužnosti Prozorskog samostalnog bataljuna armije BiH, i to na svega 8 godina zatvora. Hrvati u Rami i Uzdolu traže da institucije ove države konačno sprovedu pravdu u djelu, na osnovu onoga što godinama drže u ladicama. Nažalost, presuda donesena, počinitelji za koji je evo osuđen po zapovjednoj odgovornosti za ovaj čin, nažalost, evo dan danas još nije u pritvoru i ljudi su, kad čuju za takve stvari, još više ogorčeni gledajući u državu da ne funkcionira i da jednostavno ništa nije sankcionirano, evo, na poredu kako bi to po Božijem redu trebalo biti. Protiv 36 direktnih počinilaca i izvršenja zločina na Uzdolu, tužilaštvo BiH je prije 2-3 godine obustavilo istragu, znači da hrvatske žrtve ne vrijede u Bosni i Hercegovini. Uzdoljanskim žrtvama danas je na dostojanstven način odana počast. Brojna izaslanstva, članovi braniteljskih udruga i obitelji poginulih političkih dužnosnici danas su položili vijence i zapalili svijeće u memorijalnom centru u Uzdolu. Pročitana su imena svih žrtava, nakon čega je održana sveta misa koju je predvodio don Marko Šutalo, župnik župe Svetog Ilije proroka u Kruševu. A pijetet prema žrtvama i traženje kaznene odgovornosti za počinitelje zatražili su i dužnosnici iz Hrvatskog narodnog sabora. Tužan je to uistinu trenutak, ne samo danas, nego svaka pomisao da su mučki ubijeni, da je nad njima izvršen zločin, a da nitko nije odgovarao, to još više boli. Danas sam za vrijeme mise i polaganja cvijeća i paljenjem svijeća vidjela i tako suosjećala sa rodbinom, prijateljima, očevima, djedovima. Bilo je to sve skupa teško i tužno gledati. Ovaj zločin je utjecao značajno na iseljavanje iz Rame, na sve procese u Rami. Nadam se da će to pravosuđe napokon pošteno, kako je sudilo i hrvatskim bojovnicima, presuditi za zločin na Uzdolu, da ćemo napokon imati one koji su naredili i izvršili, jer ovo je bio sistemski zločin nad Hrvatima i Uzdola i Rapskog kraja. Nažalost, oni koji su krivi još nisu platili cijenu. Svake godine se sjećamo naših poginulih, na tome gradimo i neku svoju budućnost, na njihovoj zahvalnosti prema njima, na odnosu prema njihovim obiteljima, i moramo i tu malo više odnosa, pijeteta pokazati, jer ovo je opomena koja se uvijek može ponoviti. Živući Hrvati Uzdola i oni koji su se raselili žive svoje živote danas sa nezacijeljenim ranama u duši, ali s velikom ljubavlju prema svome kraju. Svjesni da pravde i istine i dalje nema, ali da oni moraju pronaći novu snagu za život. Jer kako kažu, žilav je narod ovoga kraja i mnoge nedaće koje su ih pogodile u prošlosti nisu im ščupale korijenje.